Antun Branko Šimić. Žene, mladići, ljeto. Opodne se na šetalište slete mnoge žene. O, odakle sve dođu, kojata tica što ispod plavog neba k nama na zemlju se spuste. Žene šume kroz ljetni zrak i duše sanjarskih mladića i laki koraci im nose laka tijela. Ne, žene nisu s ove zemlje, već to su izdna nebrojnih plavih noći naše mladosti, bijele čežnje izrasle u tijela. O žene, za vas rastvorili smo dvore naše mladosti. Al korak žena zvoni tuđi dalek. Sve žene opet odu kojata tica, što iščeznu za plavim zavjesama ljeta. Na koncu naših pogleda, red stabala, visok, sam koraca.